Hrvatski državljani koji imaju prebivalište u Republici Hrvatskoj trebaju diplomatsko-konzularnom predstavništvu u Bosni i Hercegovini dostaviti zahtjev za prethodnu registraciju birača s prebivalištem u Hrvatskoj. Hrvatski državljani koji nemaju prebivalište u Republici Hrvatskoj trebaju diplomatsko-konzularnom predstavništvu u BiH dostaviti zahtjev za aktivnu registraciju birača koji nemaju prebivalište u Hrvatskoj. Zahtjevi za prethodnu i aktivnu registraciju zaprimaju se u diplomatsko-konzularnim predstavništvima Republike Hrvatske u Bosni i Hercegovini na jedan od sljedećih načina: osobno putem pošte, telefaksa ili e-pošte. U svim slučajevima podnositelj zahtjeva mora vlastoručno potpisati svoj zahtjev za prethodnu ili aktivnu registraciju te priložiti presliku valjane hrvatske putovnice ili valjane osobne iskaznice.